Poštovane gledateljice i gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Zagrebački prsten. I danas putujemo Zagrebačkom županijom, te vam donosimo pregled najvažnijih događanja sa područja županije u proteklih 7 dana. U Dubravici je održana svečana sjednica povodom Dana općine i blagdana Svete Ane. Na sjednici je načelnik Marin Štritov dodijelio priznanja i nagrade. Nakon službenog otvorenja nove poslovne zgrade održana je svečana sjednica općinskog vijeća Dubravica, koju je otvorio predsjednik Ivica Stiperski. Uz prikazani filmić o protekloj godini, načelnik općine Marin Štritov iznio je planove za budućnost, ali i dodijelio zahvalnice i priznanja pojedincima i udrugama. Dan općine je tradicionalno nakon pandemije smo napravili ponovo Dan općine u malo većem obimu. Pozvali smo sve drage goste, susjede, sve zaslužne koji su na bilo koji način pomogli u proteklih godinu dana u svim našim projektima na našem području. Isto tako i gospodarstvenike i koje smo i nagradili ovim putem. I sve zaslužne ljude, dakle, koji su kao pojedinci ili kao udruge čine i obogaćuju ovu našu sredinu, dakle cijelu našu općinu Dubravica. U ime svih općina načelniku Marinu Štritofu je čestitala načelnica općine Marija Gorica Marica Jančić, koja je istaknula važnost sadržaja koji su mještani dobili na upotrebu, zatim Davor Ivo Stier, koji dolazi tradicionalnu Dubravicu i koji nalazi riječi hvale i potpore za razvoj Dubravice, te zamjenik župana Damir Tomljenović, koji je kazao kako je općina Dubravica i načelnik Marin Štritof dobar primjer kako se male sredine mogu radom, idejama i kreativnošću izboriti za bolji standard usluga i sadržaja za svoje žitelje. Zbilja godinama njegujem taj jedan dobar odnos sa susjednim načelnicima, sa načelnicima zapravo iz cijelog područja Zagrebačke županije, pa isto tako i Krapinsko-Zagorske. Tu su, mnogi nisu mogli doći pošto je sad su godišnji odmori, pa znate i sami da je to špica sezone, neki su i na moru, ali su poslali dostojne zamjene, isto tako i posebno sam ponosan što je premijer, dakle Andrej Plenković, poslao državnog tajnika iz Ministarstva zdravstva, koji je predstavnik vlade ovdje bio danas na otvorenju ambulante i pridružio nam se, isto tako i dožupana Tomljenovića koji je došao, koji je otvarao također našu zgradu i ovoga u ime župana koji je od samoga početka još sudjelovao kad je bio boljeg zdravstvenog stanja, koji je sudjelovao u samom kreiranju te priče i mi smo to na kraju ipak izveli do kraja i također nas je pozdravio drugim putevima, a gospodin Tomljenović je ovdje ispred županije održao određeni govor. Zadovoljni smo, moramo reći da koliko smo mi mali, imamo relativno mali broj stanovnika i mala financijska sredstva, pokušavamo iz svih drugih izvora izvući maksimum, tako da evo, ja vjerujem da ćemo u narednom razdoblju sve ovo što smo i nabrojali danas da ćemo i realizirati. Na kraju treba dodati kako je u sklopu Dana općine Dubravica još održana i tradicionalna biciklijada, kao i malo nogometni turnir, te u zabavnom dijelu je nastupila i Alka Vujica. Izgradnja biciklističke staze Rail Ride u općini Brdovec pred samim je završetkom. Biciklistička staza bit će ukupne duljine više od 7 km i povezat će s južnom stranom željezničke pruge od željezničkog stajališta Brdovec do željezničkog stajališta Sutla. Iako radovi na biciklističkoj stazi Rail Ride u općini Brdovec nisu još do kraja završeni, mnogi stanovnici već su ju počeli koristiti za rekreaciju, a službeno otvorenje pričekat će rujan. Jedna velika većina već sad uživa i u rolanju, i u šetnji, i u biciklizmu. Evo, bicikliranju, evo, ja gotovo svaki dan prođem malo po toj stazi. Ona je sad u završnoj fazi, stavlja se ograda, još se nešto malo evo, uređuje ono što je bilo dio projekta. Ja molim ljude, evo, strpljenja, kad se i voze, kad koriste tu stazu, da budu oprezni, jer je na jednom malom dijelu još je kasne neki radovi, ali to bude, evo, u početku 8. mjeseca sve završeno, jasno da ide onda i uporabna dozvola i sve ono što treba procedura proći, papirologija, to nešto što građane u stvari ne interesira, da sve napravimo dobro i da platimo europskim sredstvima nešto jasno našim, koje je postotak naš. Ali otvaranje predviđamo evo negdje krajem 8. mjeseca ili u 9. mjesecu kad se svi vrate iz godišnjeg odmora, bit će to, ja mislim, jedan lijepa vožnja od 7 nešto kilometara od Javorja do Ključa, da pogledamo
biciklističku stazu, da se svi preveselimo, možda se nešto i dobije poklone stimulativno za one koji će više koristiti bicikl, ali evo, i oni koji nisu na biciklu neka šeću, neka se rolaju, to je nešto što će povezivati sva ova mjesta, u stvari cijelu općinu, ajmo se pokrenuti. Trasa nove biciklističke prometnice, kao što samo ime kaže, prolazi uz prugu, širina je 2,5 metra te sadržava 10 odmorišta za bicikle, a već je u planu i nastavak projekta koji bi ljubiteljima bicikliranja pružio duže rute, te privukao i one izvan Brdovca. Ciklistička staza nema smisla ako ona počinje i završava u Brdovcu. Znači, mi smo pokrenuli, evo, bio je zajednički sastanak sa Slovencima, oni rade jedan dio već sad, hoćemo se spojiti, onda ona ima funkciju, spojiti biciklističku stazu sa Slovencima, a jasno, prije svega i sa Zaprešćanima, i to smo napravili sastanak i radi se na idejnom projektu kako spojiti sve to skupa da je ona funkcionalna i da povezuje. To tek ima smisla. Kad spojimo i Zaprešić i ovaj Brežice, odnosno ovaj Dobovu, a jasno da treba razmišljati i spajanju sa Greenway koja ide iz istočnog dijela grada Zagreba do Samobora. I preko, ili će to biti preko ovog našega budućeg mosta ili preko skele ili možda nekakvog novog biciklističkog mosta. U svakom slučaju o tome se razmišlja. Moramo biciklističke staze spojiti. One nisu samo za Brdovčane, one su za one koji nam dolaze u Brdovec, ali da bi došli u Brdovec mora to biti sigurno, a biciklistička staza je najbolji način. Vjerujem da će to biti u narednim godinama, ne možemo očekivati da će to biti sad realizirano na brzinu, jer sve ovo kad smo mi radili, to smo godinama slagali, ali evo, radi se na tome što više rekreacija, jasno upotrijebiti europski novac, jer mi nemamo dovoljno sredstava, novaca na raspolaganju da bi sve ove projekte realizirali, ali evo, uz pomoć svih onih koji rade na tim projektima, prije svega naših zaposlenika, projektanata i konzultanata, vjerujem da ćemo jako puno novaca povući i da ćemo realizirati projekte koji su nam evo u budućnosti jako važni. S ciljem promocije zdravog načina života u općini, želja je i mnogim drugim sadržajima poput pješačkih staza i street workout parkova koji već postoje pokrenuti stanovništvo na tjelovježbu i rekreaciju, što se uklapa u novu viziju i projekt zeleno-mobilnog Brdovca. Zagrebačka županija ima razlog za ponos. David Pejić iz općine Dubrava nominiran je za najboljeg ekološkog poljoprivrednika u Europskoj uniji. Direktor najstarijega ekološkog imanja u Hrvatskoj, smještenog u općini Dubrava u Zagrebačkoj županiji, jedan je od finalista za EU Organic Award. David Pejić možda osvoji nagradu za najboljega ekološkog poljoprivrednika u Europskoj uniji. Nagradu po prvi put, nastavno na akcijski plan za razvoj ekološke poljoprivrede, dodjeljuje Europska komisija, a Pejić je jedini predstavnik iz naše zemlje. Nagradom EU Organic Award komisija želi osvijestiti javnost o karakteristikama i prednostima ekološke proizvodnje. U sklopu strategije Od polja do stola i strategije bioraznolikosti, jedan od strateških ciljeva Europske unije je da je do 2030. godine 25% poljoprivrednog zemljišta pod ekološkim uzgojem. Pejić kaže da su iznimno počašćeni što je Europska komisija odlučila prepoznati njihov rad. Uvrstila ih je u uži izbor finalista za EU Organic Award. Putem projekata poput najvećeg biointenzivnog no-till vrta u regiji ili Zrno bio bistroa, prvog i jedinog certificiranog ekološkog restorana u Hrvatskoj, primjerom nastoje predstaviti i educirati tržište i njegove sudionike o važnosti ekološke poljoprivrede za dobrobit okoliša i pojedinca. Na ekoimanju Zrno, površine 22 hektra, Pejić zapošljava 39 zaposlenika. Oni danas uzgajaju oko 60 različitih kultura. Uz izravnu prodaju dio povrća prerađuju u zimnicu, a proizvode i više od 10 vrsta kruha od kisela tijesta, slastice te niz gotovih jela. Svi proizvodi su ekološki certificirani, bez namirnica životinjskog podrijetla. U okolnostima u kojima je zdravlje ekosustava i nas samih ozbiljno ugrožena uporabom pesticida, Pejić vjeruje da ekološka poljoprivreda pruža put u bolju i zdraviju budućnost. Ostaju potpuno posvećeni njezinu razvoju. U zagrebačkom Zrno bio bistrou, za sad jedinom certificiranom ekološkom restoranu, možete kušati i gotova jela od njihovih proizvoda.
Inače, Zagrebačka županija snažno je usmjerena promociji i poticanju ekološke proizvodnje na svom području. Primjerice, s ovom godinom maksimalni iznos potpore u poljoprivredi za ekološke proizvođače iznosi do 150 tisuća kuna. Maksimalna potpora za konvencionalne proizvođače iznosi 100 tisuća kuna. Time se poljoprivrednike isto nastoji preorijentirati na zdraviji i održiviji način proizvodnje. Dodjelom ove nagrade na razini Europske unije odaje se priznanje najboljim i najinovativnijim dionicima u ekološkom vrijednosnom lancu. Oni pridonose smanjenju negativnog utjecaja poljoprivrede na okoliš i klimu te ostvarivanju ciljeva strategije Europske unije od polja do stola i strategije za bioraznolikost. Objava pobjednika bit će u rujnu ove godine u Briselu. Mlade osobe na području općine Brdovec zbog nedostatka prostora i nedovoljne ponude sadržaja do sad nisu imale mogućnost druženja u javnim objektima. Općina je prepoznala taj problem pa je donesena odluka da se dom u Zdencima rekonstruira i preoblikuje kako bi se uredio prostor za mlade. Uskoro će započeti radovi na društvenom domu u Zdencima Brdovečkim, koji je većim dijelom godine bio neiskorišten, dok će u buduće postati prostor u kojem će djeca i mladi s područja cijele općine moći provoditi vrijeme, educirati se i učiti, ali i zabavljati i družiti. Ja bih rekao da mi u ovih 13 godina koliko vodimo ovu općinu napravili smo sve skupine, ja mislim, onako optimum koliko smo mogli, uvijek se može više, ali ne dovoljno. Ali kad se tiče mladih, tu smo vrlo, vrlo malo napravili i tu bi htjeli promijeniti da i mladi imaju svoj kutak kao što imaju umirovljenici, sportaši i mnogi drugi. Mi smo jedan dom koji je bio iskreno najmanje korišten, to je u Zdencima, pretvorili on projektnom idejom, pretvorili u dom mladih koji će imati stvarno multifunkcionalnost za mlade. Znači za sve mlade naše općine Brdovec, ja prije svega evo pozivam sve mlade da se uključe već i sad u ovoj fazi kad evo pripremamo sve to skupa da bi imali sve moguće opcije tamo na raspolaganju, znači tu bude i učionice, vježbaonice, družbaonice, slušanje muzike, igraonice, sve ono što u stvari mladima u ovom trenutku je potrebno, što i nemaju na našem području i to bi ja bih rekao jedan kutak za njih koji će oni određivati i vrijeme rada i sve aktivnosti. Općina Brdovec ostvarila je pozitivan ishod prijave na natječaj iz programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske te osigurala sredstva za otvaranje centra za mlade za što im je odobreno 80% bespovratnih sredstava. Koji je vrijedan negdje cirka 4 milijuna kuna, znači to je odnosno uređenje izvana i iznutra kompletnog objekta u Zdencima. 3 milijuna kuna je iz nepovratna sredstva iz europskih fondova, hvala Bogu evo da smo to dobili i zbog toga i možemo realizirati ovaj projekat. Vjerujem da će to biti na ponos i zadovoljstvo i korištenje svih naših mladih, a mladi su evo, ja bih rekao od 15 do naših godina, malo se šalim, ali evo, to je nešto što mislim da u budućnosti treba napraviti. Natječaj sad je već krenuli s postupci natječaja javnog uvida, natječaj biti sigurno već i završen, nadam se, u 9. mjesecu da izaberemo izvođača. Rokovi nisu toliko striktni i toliko uski, realizirat će se tokom 2023. godine. Ja vjerujem da će mladi biti unutra na zadovoljstvo svih njih, ali evo i na naše zadovoljstvo da imaju jedan svoj kutak. U segmentu društvenih domova i kulturnih centara prijavilo se 250 projekata hrvatskih općina i gradova, a sredstva su odobrena samo za 23 najbolje ocjenjena projekta. Dijelovi zgrade koje koriste trgovina i vatrogasci nisu obuhvaćeni kroz ovaj program, pa se zadržavaju u postojećem obliku. Sam projekt predviđa rekonstrukciju ostalih dijelova građevine, te uspostavljanje energetski učinkovitog sustava grijanja i hlađenja, poboljšanje termičkih svojstava građevine, kao i prilagodbu osobama sa smanjenom pokretljivošću ugradnjom dizala. Protekli vikend održana su i posljednja događanja u sklopu ovogodišnjeg obilježavanja Dana općine Dubravica. Radi se o tradicionalnom malonogometnom turniru sela te biciklijadi. Protekli vikend u Dubravici protekao je u znaku slavlja. U sklopu obilježavanja Dana općine održana su brojna događanja, među njima i već tradicionalna biciklijada kroz Dubravicu. Ove godine smo održali sada već tradicionalnu biciklijadu,
Okupilo nas jedno 30-ak što starih što mlađih ovoga biciklista. Ruta je bila malo izmijenjena pošto imamo radove vezane za kanalizaciju pa da ne ugrožavamo same sudionike, a i ostale sudionike u prometu ovoga. Prošli smo praktički kroz sve dijelove naše lijepe općine i na kraju se vratili ovoga od općine naravno do školske zgrade gdje smo se malo i okrijepili. U općini očito postoji interes za bicikliranjem, pa se postavlja i pitanje o mogućem projektu izgradnje biciklističkih staza na području općine. Pa zasigurno imamo ovoga predispozicije dobro pošto smo nekakva tranzitno mjesto, ovoga dijelimo, granica smo Zagrebačke, Krapinsko-Zagorske županije, sigurno da potencijala ima. E sad bi trebalo napraviti prave projekte, ali zasigurno i tu kod nas bi bilo ovoga ljudi koji bi se s time pozabavili i to koristili, ja vjerujem i iz drugih krajeva koji bi bili dobrodošli našoj općini. Osim biciklijade održan je malo nogometni turnir sela na školskom igralištu. Što se tiče samih sadržaja, nakon biciklijade održan je i malo nogometni turnir u nogometu, naravno turnir sela gdje je nastupilo 5 ekipa i evo ove godine prvo mjesto odnijela ekipa Prosinca, drugi je bio Lukavec, a treći Bobovec. I evo, zadovoljni smo sa odazivom ljudi, sa organizacijom, tako da evo, nadam se da sljedeće godine da će to ići čak na kvalitetu više. Obilježavanje je završilo misnim slavljem u nedjelju u crkvi Svetane u Rozgi i tradicionalnim proštenjem. Završila je trodnevna proslava Dana općine Dubravica koja je održana u prisustvu velikog broja gostiju, zvanika i prijatelja općine. A vrhunac ovogodišnje proslave bilo je svečano otvorenje nove poslovne zgrade. O ovim temama razgovarali smo sa predsjednikom općinskog vijeća Dubravica Ivicom Stiperskim. U sklopu proslave Dana općine Dubravica održana je svečanost otvaranja nove poslovne zgrade. Ona predstavlja završetak jednog od najvažnijih projekata na području Dubravice, putem kojeg je osiguran rad ambulante i poduzetničkog inkubatora u općini. Evo pa, izuzetno moram biti zadovoljan, ne ja samo, nego i svi mještani. Zbilja ovaj dan općine je bio izuzetan ne samo po svojem sadržaju kao dan općine i kao dan župe Sveta Ana, nego sigurno jedan povijesni trenutak otvaranje zdravstvene ambulante i poduzetničkog inkubatora. Znači, to je objekat i situacija koja se događa, kako bi rekli one, u povijesnom trenutku, znači možda svaki 100 godina i duže. I zbilja taj objekat će služiti svim našim građanima, i ne samo i našim građanima, nego i građanima Kraljevca na Sutli, to jest i druge županije koji su dosta tu kod doktora, znači imat će daleko bolje uvjete i situaciju koja je samo za poželjeti. Ne da Bog da i trebaju, ali zbilja su to svi lijepi i kvalitetno uređena zgrada s kojom dobivamo još jednu sigurnost, još jedan lijepi ovaj položaj, to jest jednu situaciju za bolji i kvalitetniji život u našoj Dubravici. Od ideje do provedbe ovog projekta proteklo je mnogo vremena, te je uloženo također toliko i truda od strane načelnika općine kao i samog vijeća kako bi on na kraju zaživio. A je, gledajte, uvijek sve su to želje, kaj god krećemo, mi nikad nemamo novaca da bi s nečim krenuli, ali znači prve te ideje koje se rode u nama, koje se prošire, koje znači moraju imati svoje nekakve temelje i nekakav početak i s dobrom željom, radom, angažmanom sve se da ostvariti. Malo je to prošlo vremena, ali vidimo 2018. su počeli temelji i sim i tam to se nije ni toliko odvuklo koliko je sve išlo sa cijenama gore, koliko je išlo teško i sa sakupljanjem novaca, a kamoli da sa radnom snagom, to jest za izradu toga. Evo tu sigurno moramo biti veliku zahvalu dati i državnim institucijama i Zagrebačkoj županiji, a prije svega našem načelniku gospodinu Marinu Štritofu koji je to sve imao na svojim leđima i praktički na dva fronta stalno bio i sa zakupljene novaca, a kamoli na gradilištu praktički svakodnevno i imao kontakte sa izvođačima i to da nije njega bilo, sigurno ta zgrada ne bi na današnji dan, to jest na dan općine, i bila otvorena i u tom zdanju i to kvalitetno napravljena.
Predsjednik vijeća osvrnuo se i na dolazak velikog broja gostiju zvanika koji su na taj način dali podršku vodstvu općine. Sigurno, to je veliko priznanje za Dubravicu i gospodina načelnika, znači da ima veliki krug ljudi, veliko priznanje, veliku podršku i sa svih strana, evo velimo i dosta gradonačelnika i sa Krapinsko-zagorske županije, praktički cijele Zagrebačke županije, od općina, od predstavnika općina, od širih krugova i ostalih koji nisu u tim strukturama, ali svi koji se bavi nekim dijelovima koji mogu pomoći općini, znači pomagali su i došli su tu pozvani bili, znači svi imaju neki udio u tome svemu na čemu im veliko hvala. Zgrada je završena, a kako bi se novi stanari u nju mogli useliti, čeka se još samo na tehnički pregled i izdavanje uporabne dozvole. Načelnik općine Brdovec, Alen Prelec, osvrnuo se na dodjelu bespovratnih sredstava u sklopu programa za želi, programa zapošljavanja žena faza 3, udruzi Ivana Perkovca, ali i na otvaranje te značaj Pelješkog mosta. Predsjednik vlade Andrej Plenković i ministar rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Marin Piletić uručili su u Zagrebu 62 ugovora vrijednih više od 60 milijuna kuna u okviru poziva za želi program zapošljavanja žena faza 3. Iz Zaprešićkog kraja na natječaju je prošla i udruga Ivana Perkovca iz Šenkovca. Pitali smo načelnika općine Brdovec Alena Prelca koliku potporu imaju od strane same općine. A mi dajemo tu potporu i sudjelujemo, ja bih rekao je ono minimum. Najvažnije u stvari da sama udruga krene hrabro, da ima viziju, a evo udruga Ivan Perkovac ne samo da ima viziju kaj se ovoga tiđe, nego općenito razvoj, tu pohvaljam jasno, onaj koji na čelu svega toga je Jasnu Horvat, koja je stvarno jedan krasan javni djelatnik, brine se o svemu tome skupa i ona daje ton toj udrugi i čestitam za ovo povučenih 400 i nešto tisuća kuna u ovom dijelu i onih prijašnjih koje je bilo i više i brigu za te starije osobe, pomoć u kući. Evo, mi smo tu da budemo partneri, da im pomažemo, ali u svakom slučaju je zadovoljstvo imati takvu udrugu u općini Brdovec. Ali ja bih rekao, ajmo potaknuti i ostale udruge da se malo, evo, više potrude, da pišu projekte, da kandidiraju i da onda, evo, ovako nešto u stvari osmisle i realizira. Prije nekog vremena bili smo svjedoci otvorenju Pelješkog mosta koji ne samo da je ujedinio Hrvatsku, povezao naš teritorij u jednu cjelinu, već je i taj dan povezao naše političare. A mi smo pitali načelnika općine Brdovec njegovo mišljenje o otvorenju Pelješkog mosta. Pelješki most je jedan važan infrastrukturalni projekat u općini u Hrvatskoj. Jasno povezuje jug. Ja mogu reći zadovoljstvo da sam preko Pelješkog mosta čak i prošao prije svečanog otvaranja, jer sam tamo bio, evo nešto sam putovao privatno, pa sam bio oko Pelješkog mosta i hvala Bogu, evo tamo sam nazočio svemu tome skupu. Lijepo je to za vidjeti, spojeno je, Hrvatska je konačno spojena u svim svojim granicama, zadovoljstvo. Bio bi sretan kad bi svi ostali projekti bili tako, evo, uz suradnju svih građana, svih izvođača, ali svih iz politike. Više jedinstva, više zadovoljstva, svi smo bili sretni za Pelješki most, da budemo svi sretni za neke druge mostove koji nas bi spajali i ove mostove koje ćemo sad imati kad otvorimo šengensku granicu sa Slovencima, pa i dalje, ajmo otvarati granice, ajmo otvarati prijateljstva, ajmo bi svi funkcionirati, jer ja tako pokušavam funkcionirati, evo, kod nas u Brdovcu nema političke nema političkog protivnika, nego jednostavno to mi svi surađujemo na dobrobit Brdovca, a tako bi trebalo biti da svi surađuju na dobrobit Hrvatske. To im želim. Na kraju valja naglasiti, baš kao što nas zajedno spajaju ovi projekti, bili oni lokalnog ili nacionalnog karaktera na kraju priče, važna je sloga i zajedništvo kako bi naši kolektivi bili što bolje povezani poput Pelješkog mosta. Došli smo do kraja i ovog Zagrebačkog prstena. Do iduće emisije ostanite dalje uz program Televizije Zapad. Doviđenja.